Samo još jedno pitanje, kratko oko odbora. Rekli ste da je nađeno rješenje, očito je Domovinski pokret tu popustio. Jesu li tražili nešto za uzvrat ili ima neki dogovor? Pa mislim, gledajte, u koaliciji smo, koalicija i parlamentarna većina podrazumijevaju, kao što sam rekao, malo naprijed, malo nazad, malo lijevo, malo desno, ali u svakom slučaju na način da se na kraju funkcionira i da se ide naprijed. Ono što je važno Domovinskom pokretu, o tome smo razgovarali, to je pitanje primjerice upravo tih velikih traumatskih trenutaka hrvatskog naroda, poput muzeja povijesnog, koji je tu evo, lijevo od nas, dio koji se odnosi na zločine totalitarnih sustava, osobito zločine komunizma, prema tome to je jedna od stvari na kojoj ćemo intenzivirati suradnju. I druga je tema koju smo razgovarali, dakle, o pitanju pogrebnih spomenika, zakon o grobljima, to je ovako i onako bilo planirano i na time će se baviti ministar Bačić.